Sadnja voćke uvijek je lijep trenutak, bilo da obnavljate stari voćnjak ili tek započinjete s novim sadnicama. No prije samog početka, važno je obratiti pažnju na nekoliko sitnih, ali presudnih koraka koji će odrediti budući uspjeh rasta i razvoja voćke. Primjer, važno je znati da li je voćka koju sadimo samo oplodna ili joj ipak potreban oprašivač. Neke vrste poput trešanja, jabuka i krušaka često zahtijevaju drugu sortu u blizini kako bi redovno i bogato rodile. Nasuprot tome, breskve, marelice ili nektarine uglavnom su samo oplodne, pa im dodatni oprašivač nije nužan. Kada biramo mjesto za sadnju, treba uzeti u obzir buduću veličinu krošnje. Što je krošnja bujnija, to će voćki trebati više prostora da se lijepo razvije. Tu imamo i preporučene razmake sadnje, na primjer, trešnje se obično sade na oko 4 do 5 metara razmaka, dok breskvama često odgovara 3 do 4 metra, zavisno od bujnosti sorte i podloge. Sljedeći korak je odluka koju vrstu sadnice odabrati, onu iz kontejnera ili sadnicu golog korijena. Kontejnerske sadnice imaju jednu prednost koju mnogi vrtlari posebno cijene. Mogu se saditi gotovo cijele godine, sve dok tlo nije smrznuto. One već imaju razvijen korijen, pa se brže privikavaju na novo tlo i rjeđe pate od presađivanja. Sadnice golog korijena s druge strane sade se samo u kasnu jesen ili rano proljeće dok miruju. Ipak, često su povoljnije i pogodne za veće voćnjake. Za uspješnu sadnju potrebno je pripremiti jamu odgovarajuće veličine, najčešće promjera oko 50 cm, ali stvarna veličina zavisi od vrste voćke i razvijenosti njenog korijena. Kod većih sadnica i razvijenije korijena jama treba biti i prostranija. Ako naiđemo na tvrdo dno, preporučuje se dodatno produbiti jamu. Na dno jame je potrebno staviti malo zrelog stajnjaka ili komposta ili treseta kako bismo poboljšali strukturu tla i osigurali dobar start za rast. Zemljom s gornjeg sloja, koja je najplodnija, ćemo pokriti treset. Prije same sadnje, korijenje sadnice valja pregledati i lagano prikratiti, posebno ako je koje oštećeno prilikom vađenja ili transporta. Sadnica se zatim postavlja u jamu, a zemlja se nagrne oko korijena. Preporučuje se i postavljanje drvenog koca te povezivanje sadnice kako bi imala stabilnu podršku u prvim mjesecima rasta. Kada zatrpamo rupu do polovine, onda zbijemo zemlju prvi put kako bi učvrstili korijen, a potom ubacimo i ostatak zemlje sve do skoro samog vrha, kada možemo dodati umjetno gnojivo koje je usput sporotopivo i koje će voćki dati prijeko potrebne hranjive materije u narednim mjesecima, jer će se poslije zalijevanja topiti i dolaziti do korijena, a na ovaj način neće direktno dirati u korijen, odnosno mlade žile, tako da neće biti nikakve štete. Važno je zapamtiti da mjesto cijepljenja, odnosno kalema, uvijek mora ostati iznad nivoa tla. Nakon sadnje, voćku je inače potrebno dobro zaliti, ali pošto je tlo u ovom periodu već dovoljno vlažno, dodatno zalijevanje nije nužno. Posljednji, ali vrlo važan korak je prikraćivanje sadnice. Kod onih sadnica koje već imaju bočne grane, svaku granu bi trebalo skratiti za otprilike 1/3, a isto vrijedi i za provodnicu, odnosno buduće deblo. Ako sadnica nema bočnih grana, tada se prikraćuje na visinu gdje otprilike želimo da se počne formirati krošnja. Najčešće je to između 1 i 1,20 m. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!